Pulski osnovnoškolci proteklog su tjedna u kinu Vali doživjeli premijere svojih animiranih filmova. Riječ je o polaznicima 11. škole animiranog filma u kojoj su sudjelovali učenici škola Tone Peruško, Veli Vrh i Kaštanjer. Predstavili su se sa sveukupno 5 filmova, a u samom su procesu stvaranja uživali i usvojili brojne nove vještine. Ja sam radila crteže, ali nije me bilo taj dan kad smo davali glasove, pa nisam mogla dati glas tu. Što ti se najviše svidjelo? Sve mi se svidjelo. Ja sam nacrtala kako se auto na putu do ljekarne cijeli raspado, zato što ima koronu. I to sam ja bila zadužena za tu scenu. Što si naučila, evo što ti je ostalo najviše u sjećanju sa ovih radionica? Pa najviše mi je nekako ostalo u sjećanju tako da treba imati jako puno tih sličica da bi se zapravo stvorio taj jedan film, da jedna sekunda ima tih 24 sličica i tako sve te drame, fantasy, sve te... Upisao sam se jer sam mislila da će biti zanimljiva i je, bila je. I naučio sam, znači dobro, to sam i priznao, da ako radiš u timu, da brže i lakše to napraviš. Naučio sam nešto o filmu. U 6 školskih sati učenici 5. i 6. razreda usvojili su osnovne filmske pojmove te su realizirali svoj animirani film ili animatik. I ono što je veliki plus jeste što je djeci to jako trebalo, znači ta nekakva, ajmo reći, normalna opuštena aktivnost u školi, nekakav oblik kako zove, igre kroz učenje. I djeca su to stvarno dobro prihvatila, to je jedan od glavnih ciljeva zapravo da ljudi skuže kako je građenje filma zapravo zabavno. I fora, pogotovo grupno, i da je to stvarno ono proces, jedan kao ono proces koji ima sve svoje faze, međutim svaka faza je, što se kaže, ljepša od ljepše. Poslije projekcije svi su učenici i učenice dobili diplome za sudjelovanje i uspješnu realizaciju filma. Tako. I sad jedan aplauz profesoricama.